Volimo doći u Sinj, tu dolazimo svake godine, tu se spremamo za sva svoja velika natjecanja. Sinj je inače viteški grad, dom Sinjske alke sa tradicijom 300 godina. Sinj je grad bogate povijesti, ima 3 muzeja i 1 galeriju, a najatraktivniji je muzej Sinjske alke u kojem se trenutno nalazimo. Osim predivne prirode i Sinjske alke, Sinj je grad prepun kulturnih, zabavnih i sportskih događaja. I ne zaboravite, Croatia full of life. Čudotvorna Gospa Sinjska je zaštitnica grada Sinja. Ove godine slavimo 300 godina krunidbe njezine slike.